Kako se sa svojim financijama i životnim standardom nose stanovnici drugih europskih zemalja? Različito. Primjerice, standard Luksemburžana 6 je puta veći od standarda Bugara. U Nizozemskoj, Irskoj, Austriji, Švedskoj, Danskoj i Njemačkoj BDP po stanovniku mjeren paritetom kupovne moći preskače prosjek Europske unije za 20 do 30%. Prosječnim EU standardom može se smatrati onaj u Italiji i Španjolskoj. S druge strane, Estonija, Litva, Mađarska i Poljska zaostaju za prosjekom otprilike za trećinu, dok je hrvatski BDP po stanovniku mjereno paritetom kupovne moći 40% ispod europskog prosjeka. No, unatoč spomenutim razlikama, učinkovito planiranje financija postalo je jedan od ključnih ciljeva velikom broju ljudi. Upravljajte svojim financijama i imovinom, izvucite najbolje od svojih primanja, pratite svoja primanja i troškove iz dana u dan, saznajte na što najviše trošite, koliko stvarno imate i koliko doista dugujete. Planirajte štednju, računajte na obaveze. Sve to možete uz jedinstveni financijski planer Zagrebačke banke, novu aplikaciju na e-Zabi, najprihvaćenijem internetskom bankarstvu u Hrvatskoj. S financijskim planerom u vašim financijama više ništa neće biti slučajno.